Debljina je prvenstveno zdravstveni, a ne estetski problem koji je potrebno liječiti i sve su to češće poruke Svjetske zdravstvene organizacije. Sada, hoće li lijekovi za pretilost uskoro biti na listi osnovnih lijekova? O ovoj temi u nastavku govori profesor dr. Fuad Pašić, šef odjeljenja opće i abdominalne kirurgije Klinike za kirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i predsjednik Društva za debljinu Bosne i Hercegovine. Gospodine Pašiću, dobro jutro, dobrodošli. Hvala što govorite za program Televizije Bosne i Hercegovine. Dobro jutro, lijepi pozdrav vašim cijenjenim gledateljima i vama svima u studiju. Doktore Pašiću, je li gojaznost epidemija suvremenog doba? Pa nažalost jeste. Jedan novi entitet se koristi u zadnje vrijeme, globesiti. On bi značio da pandemija gojaznosti zahvata cijeli svijet i osim toga što ona pravi velike probleme u kvaliteti života, u duljini trajanja života tih pacijenata, ona u mnogome limitira kvalitet, limitira duljinu i limitira, rekao bi, ukupno bitisanje država koje imaju pacijente, odnosno ljude koji su u tom epidemijom zahvaćeni. Ono što je bitno, da Svjetska zdravstvena organizacija zadnji nekakvi napuci od prije godinu dvije nije više da pobjedimo pandemiju gojaznosti, nego da barem usporimo to naglo, globalno debljanje na nivou planete. Znači, nije više ideja da je pobjedimo, nego da je usporimo, ali naravno, medicina napreduje, nauka napreduje, razne grane u tu problematiku uključeni i očekujemo da bi konačno jednom potpuno drugačijim pristupom, rekao bi multidimenzionalnim i multidisciplinarnim, trebali doći na kraju do toga. Jasno. Da nađemo najbolje obrasce u tretmanu i liječenju. Da, gojaznost je bolest evo koja ima svoju dijagnozu, svoju šifru u šifrarniku bolesti. Doktore Pašiću, zašto je sve više gojaznih i u zemljama kao što je Bosna i Hercegovina i zašto sve više oboljevaju i djeca i odrasli? Pa evo, hvala na tom pitanju. Nikada hrana nije dostupnija bila, ona ima izobilje po relativno, iako živimo u zemlji koja je u tranziciji, koja nema, rekao bi, veliki taj ukupni, rekao bi, cijenu rada na pravom nivou izračunatu za naše građane, ali ono što je bitno, da hrana sama po sebi previše zašećerena, previše posoljena i tako dostupna nigdje u svijetu nije, ni nikada u ovom prošlom vremenu nije bilo tako dostupno. Zato moram reći da cijeli svijet, a naša zemlja u tranziciji kakva je Bosna i Hercegovina, imaju te globalne probleme i rekao bi sve više Kineza, koji su uvijek bili poznati po tome, po pravilno listani je debeli, onaj ko putuje svijetom vidjet će sve više pretili Kineza. U Indiji, nažalost, svako drugo dijete se rađa pretilo i sa predispozicijom za dijabetes tipa 2. Da, oprostite, možemo li onda reći da je pretilost najveći javno zdravstveni problem? Pa jeste, on je najveći sprečivi problem i on sam po sebi iziskuje, ne mogu ga riješiti samo medicinari, možemo ga riješiti iz različitih dimenzija, iz različitih uglova i ako budemo mi praktički preklopili naša znanja, možemo očekivati neke rezultate u tom liječenju. Na tom tragu je taj novi lijek koji sad se pojavljuje, ovo pitanje koje će najvjerojatnije vaše slijediti, šta je sa medikamentnom terapijom u liječenju pretilosti. Tako je, dakle, kazao sam već u uvodu, hoće li lijekovi za pretilost uskoro biti na toj listi osnovnih lijekova i što bi to značilo i donijelo u praksi? Pa vidite, lijek koji se u zadnje dvije godine, o njemu se priča, semaglutid, on je lijek koji je inače bio koncipiran u liječenju pacijenata sa dijabetesom tipa 2. Većina lijekova u toku upotrebe se otkriju neki povoljni efekti na druge organske sisteme ili ukupni globalni efekti. Tako je semaglutid u stvari pronađen kao lijek da u stvari utiče najvećim dijelom i na dobar odgovor pacijenata koji ulaze u proces mršavljenja. Jedna velika studija ispitivala 2-3 hiljade ljudi i onda se našlo da u stvari sa tim lijekom koji je injekcijni lijek koji se u podkožu ubrizgava, skoro 2/3 pacijenata imalo
gubitak od 10% tjelesne težine, a 70% gubitak tjelesne težine 20% pacijenata. Ono što nije dobra stvar, da ljudi nekritički sami, bez recepata u svijetu, i to je u Hollywoodu je to već krenula priča, to je jedno pomodarstvo, rekao bi da počinju liječiti gojaznost bez prave indikacije za dijabetes tipa 2, i onda to naravno je put u nepoznato, i ne bi volio da iko ima iluziju da može sam uzimati bez jasne preporuke medicinskih profesionalaca, prvenstveno endokrinologa. Da, ajde odmah da pojasnimo, dakle, ukoliko to koristimo, što možemo prouzrokovati našem organizmu? Pa evo o čemu se radi. Znači, mi najvjerojatnije, kao što je bila priča o COVID-u, pa smo se upoznali COVID sa nama i mi sa COVID-om, tako isto ovaj novi lijek na tržištu, on treba da u stvari tek da upoznamo njegove prave reperkusije na različite organske sisteme. Zna se da pomaže kod dijabetesa tipa 2, zna se da utiče na smanjenje tjelesne težine, ali ću vam pitati vas otvoreno, šta je sa pacijentima koji nemaju dijabetes tipa 2, a taj će lijek uzimati samo zbog smanjenja tjelesne težine? To je onda put u nepoznato, i zna se da ti pacijenti imaju nešto veći broj mučnine, nešto veću mučninu, dijareju, neke druge, rekao bi, organske reperkusije, i trebalo bi vrlo praktično ispitati sve te, zato nam je potrebno i vrijeme da dobijemo prave rezultate u tim, ne samo kliničkim ispitivanjima, nego u širokoj primjeni na pacijentima i onima koji to nisu. Ono što je bitno reći, da lijek kao lijek je dobar, on je ušao već na ta FDA, u stvari Agencija za hranu i lijekove Amerike već ga je uvrstila u jednu terapijsku liniju u liječenju gojaznosti, ali nemojmo živjeti u iluziji da bez promjene načina stilova života, bez potpuno drugačijeg koncepta u našim poimanju nas samih, a onda i društvo u kojem živimo, će se dogoditi. Neće ni jedna pilula ili više njih ili injekcija sigurno riješiti gojaznost. Da. Ona će pomoći. Htio bi, doktore, sam vaš stav. Kako komentirate evo činjenicu da imamo sve veći broj pretile djece? To je ono što nas zabrinjava. Uh-huh. Pedijatri vrlo dobro znaju, kad vide pretilo dijete, prva asocijacija da su to lijepa, pametna, slatka djeca. Međutim, pravi pedijatri, kad kažem pravi pedijatri sa iskustvom, kad vide pretilo dijete, imaju pacijenta koji ima, recimo, neki oblik pneumonije ili bilo koje drugo oboljenje, obično ta djeca imaju drugačije ishode, teže ishode u liječenju tih svojih osnovnih oboljenja. Znači, gojazno dijete u principu će biti gojazan adolescent, a gojazan adolescent će onda imati sigurno manju kvalitetu života, postaće najvjerojatnije u budućnosti, bez želje da stigmatiziramo. Takav je stav i Evropske asocijacije za liječenje gojaznosti, a moje udruženje je članica ASO, te Evropske asocijacije, bez stigmatizacije, ali sa dobrim informacijama, pomoći maksimalno toj djeci i njihovim roditeljima da u stvari uđu potpuno trezveno u promjenu načina života, stila života, promjenu ishrane, a onda uz eventualno i terapijske linije da se bore protiv te pošasti. Da, a da li se dovoljno, doktore, radi na prevenciji, i da li postoji prostor evo za poboljšanje rezultata? Ovako, znači, mi imamo razvijene centre obiteljske medicine, i ti centri obiteljske medicine bi trebali u stvari biti posle obitelji prva instanca koja treba da, ako uđe u ordinaciju pretila majka, preti otac i vode jednog slatkog sinčića ili djevojicu koja je treći i četvrti razred osnovne škole, već ima 60 kilograma, onda treba odmah napraviti alarm, jedan crveni upaliti, uključiti u tu priču od psihologa, od nutricioniste, od liječnika koji se bave sa tim, uz naravno školstvo koje bi trebalo potpuno redizajnirati, znači povećati broj časova tjelovježbe, uvesti ponovo nauku u ishrani, domaćinstvo što smo mi prije imali, da bi onda kroz igru napravili u stvari najbolje obrasce kako prići toj djeci, kako u vidu njihovog dječjeg takmičenja u grupi se najbolje postižu rezultati. Kad vidite, kad izađe vam neki hor dječji da otpjeva neku pjesmicu prigodnu, pogledajte u tom horu koliko djece je pretile, a koliko je s normalnom tjelesnom težinom. Nažalost, sve je veći problem biti i dječija, odnosno adolescentna gojaznost.
Gdje smo i gdje želimo biti zapravo je tema i trećeg kongresa o gojaznosti koji će biti održan ove godine. E sad, u samu najavu kongresa, da nam pokušate dati i kratak odgovor. Gdje smo i gdje želimo biti kada govorimo o ovoj temi i ovoj oblasti? Nažalost, evo, negdje smo u vrhu ljestvice i nažalost Bosna i Hercegovina, jedna složena zemlja u tranziciji sa, rekao bi, malim prihodima po glavi stanovnika, je u vrhu i kod dječje i kod odrasle gojaznosti. Na tom tragu, znači treće i peto mjesto zauzimamo, pošto se znate da nemamo ni medicinu u principu, ni te registre jedinstvene, ali zna se da smo tu u vrhu evropske ljestvice. Ono što je bitno reći, ponavljam, ovaj problem ni u svijetu, ni u Bosni i Hercegovini kao u zemlji tranziciji nije rješiv samo s medicinskog aspekta. Moramo napraviti potpunu promjenu paradigmi u promatranju ovog problema. To znači u ovaj problem i to moderne zemlje, a želimo, nećemo da budemo slijepo crijevo u Europi. Zašto bi mi bili drugačiji nego nekakav Švicarac, nekakav Norvežanin ili neko drugi? Mi moramo, znači, potpuno pristup promijeniti toj problematici od obitelji, porodice kao ćelije društva, do promjene školskog sistema, do toga da to budu, rekao bi, ideje koje mora se uključiti šira društvena zajednica, od predsjedništva Bosne i Hercegovine do entitetskih predsjedništva, do vlada, pa onda proći kroz medicinu, da dobro educirani medicinski radnici i profesionalci moraju dati najbolje informacije kako se svemu tome boriti. Mi imamo i fakultete na kojima se nutricionisti školuju i druge oblasti koje možemo postići. Problem da, ali htio bih za kraj možda da damo neki praktični savjet, doktore Pašiću. Je li prvi korak, evo, da bi stali u kraj gojaznosti i pretilosti, možda smanjiti konzumaciju nezdrave hrane, prije svega možda konzumaciju gaziranih pića koje obiluju šećerom? I evo, vidjeli smo u posljednjim istraživanjima, konkretno u Americi, navodi se da upravo ove, dakle, loše životne navike prouzrokuju i rak, između ostalog, debelog crijeva, rak usne šupljine, pa i grla. Da, evo, ovako ću reći da budem, rekao bi, jasan i konzistentan. Možemo krenuti i najbolje krenuti odmah danas. Kad vam mama ili kad vam supruga ili neki član obitelji napravi danas ručak, izvadite jednu trećinu tog obroka iz tanjira. Od sutra smanjite tanjire u kojima ćete dobiti i juhu i sve ostalo. Druga stvar, prošetajte sa prijateljem ili drugom ili s djevojkom i napravite jedan, rekao bi, odnos takav da ćete potrošiti kroz tijelo vježbu, nabavite sebi štapove, šetajte nordijske šetnje, upotreba ruku, upotreba, rekao bi, mozga u tome da vi možete puno toga učiniti sami za sebe. Ono što je bitno reći, smanjite unos šećera, smanjite unos soli, smanjite obroke i pokušajte da to radite u grupi i pokušajte da shvatite kapitalnu stvar, da ne ulažete ni u koga drugog nego u sebe i da ćete sa tim produžiti svoj život i učiniti ga kvalitetnijim. Doktore Pašiću, hvala mnogo za izdvojeno vrijeme i jutrošnje gostovanje u programu Televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vam, imao sam privilegiju. Svako dobro vama i vašim gledateljima. Hvala također, doktor profesor Fuad Pašić, dakle, između ostalog, šef odjeljenja opće i abdominalne kirurgije Klinike za hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, predsjednik Društva za debljinu BiH, bio je naš gost.